Safete, ti što nađu u biblioteci. Da. Čuj, Niče i marksizam u džami. Ljeti savu cvijeću, zimi prekriven plaštem snijega, ko grad iz bajke. Ovo je već rat. Safet Hadžić je u redovima Patriotske lige bio zasigurno prvi među prvima. Kad si porastao to? Ajde, pojite. Ajde, man. I to je bio naš zadnji susret.